Cino zanzena pio toliko, dami ne bi zamjerio niko, popio sam 4 litre vina, kako ne bi dobio sam sina. Muzika je svirala za mene, služile me prelijepe žene, na muziku dosta para dao, ne kajem se i nije mi žao. I djevojke zadovoljne bile, služile me i sa mnom su pile, dok fajrunta u kafani bio, nek se pamti kad se sin rodio. Muzikanti za mene svirali i prelijepe pjesme su birali, nisu htjeli nikako da stanu, 10 puta častio kafanu. I na kraju gazdi ostao dužan, nema veze, opet nisam tužan, jer je gazda moj veliki drug, kad ustanem vratit ću mu dug. Toliko se lumpovalo pilo, ne sjećam se šta je dalje bilo, i kako sam došao do svog stana, ne sjeća se ta glava pijana.